U Zagrebu je danas održan prvi sastanak novog povjerenstva za praćenje realizacije projekta Kupari. Pričalo se između ostalog o nedavnom zahtjevu investitora koji imaju 90% udjela u Kuparima, tvrtke HPL iz Singapura. Dakle, radi se o njihovom zahtjevu koji se odnosi na u jednom dijelu izmještanje korita rijeke Tarante. Također se prisjetimo da su Hrvatske vode dobili lokacijsku dozvolu za cjelokupnu rekonstrukciju rijeke Tarante, ne samo državne ceste prema pomorskom dobru, već i šire. Napravljen je glavni projekt, međutim je upravo zahtjev investitora išao da se u jednom dijelu taj projekt promijeni, da se kako ne bi došlo do izgradnje novih podzemnih objekata na samom javnom dobru, odnosno na koritu rijeke Tarante. Investitor je spreman financirati izradu cjelokupne projektne dokumentacije, ali i troškove koji će nastati izmještanjem. Stav povjerenstva je bio jednoglasan da se taj zahtjev investitora prihvati, što bi značilo u sljedećim koracima da će na vladu prijedlog ovog povjerenstva čići na vladu Hrvatske, koja vjeruje da će usvojiti potpisivanje drugog podatka ugovoru. Nakon toga bi trebala krenuti izrada izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja Kupara 1, ali samo u dijelu u kojem se ide u izmještanje jednog dijela korita rijeke Tarante, što bi također investitor financirao. Nardelli je istaknuo da što se tiče cjelokupnog projekta neće doći do dodatnih kašnjenja, jer će se sve izvoditi paralelno s projektiranjem, za koje je u više navrata rekao da se radi punom parom. Prema mojim saznanjima se ozbiljno radi na projektnoj dokumentaciji. Dakle, ona je u jednom dijelu završena, međutim ne u cijelosti. A čini se da se par mjeseci kasnije ipak daleko odmaklo. Možemo reći da je, da smo danas također na ovom povjerenstvu s prioritetom APL, ali i predstavnici srpske 3LHD iz Zagreba, koja je zadužena za projektiranje, i da su oni uvelike odmakli ide projektiranja. Praktično oni imaju danas izrađen cjelokupan idejni projekt, ispravni su na podnošenje zahtjeva za lokacijsku dozvolu, ali to ćemo možda napraviti u trenutku kad se izmijeni urbanistički plan uređenja. Novi investitori, novo povjerenstvo, nove ideje i novi koraci. Valjda napokon znače kako će se Kupari maknuti s mrtve točke. Ipak do dobijanja građevinske dozvole put je još itekako dug.